Evo, čuli smo građane, podijeljeni su, ove štrajke sudaca ušao u drugi tjedan. Neki podržavaju, neki ne podržavaju. Mislite li da su njihovi zahtjevi opravdani? Mislim, da tu odmah budemo jasni, nisu u pitanju samo plaće, ne žele indeksaciju plaća, da ne ovise ni o jednoj vlasti, da to zapravo na neki način učvrsne njihovu poziciju, neovisnost. Pa ja mislim da je ovaj jedan od gledatelja jako dobro rekao. Svaka profesionalna skupina, svi radnici imaju pravo zahtijevati, tražiti veće plaće, bolji radni položaj. To je legitimno. To je. Međutim, ono što nije legitimno i što nije dobro je da drugi zbog tih parcijalnih zahtjeva trpe štetu. U ovom slučaju je doista golema šteta i gospodarstvu i građanima. I ti nekakvi bijeli štrajkovi doista ne postoje. To su zapravo protuzakonite protestne akcije iz te skupine i bilo bi puno bolje da se to, taj pritisak da se radio, iako ga je bilo moguće i ako ga je trebalo napraviti na drugi način. Ali međutim, kako? Evo, suci kažu da od svibnja su oni tražili i ministar im je obećao da će do kraja godine te cjeloviti zakon o plaćama za njih biti riješen, biti gotov. Prošla nova godina, došao je siječanj, toga nema. Eto, upravo sam sad to htio reći. Mm-hmm. Da otklonimo bilo kakvu sumnju. Jedini, pravi, isključiva adresa, krivac i odgovornost je na vladi. Vladi. Ne na profesorima, ne na doktorima, ne na sucima, ne na ovima i ne na onima. Dakle, način na koji se rješavaju plaće, kako je to demonstrirala ova vlada, posebno u zadnje dvije godine, pokazuju potpuno jedan nakaradni pristup koji se vidi u svim segmentima, pa i u ovome, koji je od ogromne važnosti za ovu zemlju. Pitanje plaća nije samo pitanje životnog standarda ljudi, to je pitanje sigurnosti zemlje. To je ključno, jedno od ključnih, najvažnijih pitanja. Kako mu je pristupila ova Plenkovićeva vlada? Pa tako da su počeli selektivno prihvaćati ili popuštati pritiscima da bi onda Plenković primio jednu grupu pa im onda od oka dao 10%, 11%, koliko vam procijenio u nekom trenutku. I već prošle godine je krenuo se čitav val zapravo narušavanja i procedura da se, dakle, plaće dogovaraju kroz kolektivno pregovaranje, da u njima sudjeluju sindikati, da se, dakle, protokoli koji postoje, oni su potpuno derogirani. I onda se krenulo računajući valjda da dolazi izborna godina, onda ćemo mi to fino zasoliti, sad ćemo mi to pošećeriti i onda ćemo napraviti izbore posle toga, pa su se malo zaigrali i napravili zapravo ovakav cirkus i ovakav nered u svim sustavima, pa tako i u ovom sustavu. Kada je riječ o pravosuđu, neki dan je bilo neka anketa, sam vidio, jedno od najkorumpiranijih područja javnog života se smatra upravo pravosuđe. Imamo izrazito nisku razinu povjerenja ljudi, imamo neefikasnost, sporovi traju predugo. Mi imamo 1700 sudaca u ovoj zemlji. Oni nisu loše plaćeni. Dakle, vi ne podržavate ove njihove zahtjeve i ovaj bijeli štrajk? Ne, ja nisam za, velim, ako se nanosi šteta građanima, nanosi se. To nije opravdan način iskazivanja tog nezadovoljstva. Postoji mogućnost da se senzibilizirali javnosti na neke druge načine. Kako? Da se razgovara ovdje sa vama, pa da se građanima ukaže. Pa mislim, nije razgovarano. I ovo što vi kažete, da se zna, da se odbija s njima razgovarati, da nitko nije uključen, da je formirana nekakva radna skupina koja će raditi doista na tome, ako je to treća grana vlasti, da se oslobodi dnevnog pritiska. Ni sudačke plaće, ni suci ne mogu biti izvan države, izvan sustava. Ne mogu oni imati plaće u Nizozemskoj, a neko drugi neće imati. Dakle, moraju one biti na neki način povezane. Nije da oni traže, mislim, plaće. Da, to je jedno od pitanja. Oni traže tu indeksaciju. Mislim, ta nekakva indeksacija bi vjerojatno dovela i do toga da u nekim trenucima krize bi njima plaća padala. I padale. Da li oni žele, njima je to važno, da jednostavno ne ovise ni u jednoj vladi o tome... Upravo to kažem. To je po meni, dakle, opravdan zahtjev. Pa da, upravo to kažem, da se ne može, ako želimo da je to, smatramo, treća neovisna grana, ako hoćemo da upliv
politike, ovoga prisvajanja države o kojem govorimo, toga klijentalizma koji je pustio papke na sve strane, pa i na sudski sustav. Dakle, ako želimo da oni imaju tu vrstu autonomije, onda se mora i sustav plaća urediti tako da ne ovisi o volji, da ja premijer određujem kolika će biti plaća ovom ili onome sucu. Dobro, ali evo, može se ići na indeksirani i to nije... Suci, već nekoliko navrata premijer kaže da mu nije jasno kakva je visina plaća, ima veze sa neovisnošću rada sudaca. S druge strane, bili njihovi zahtjevi bili i lakše možda i u javnosti shvaćeni, odobravani, kada bi sudstvo imalo veće rezultate? Vi ste sada spominjali ovo istraživanje koje je za, čini mi se, javnu televiziju provedeno, u kojem velika većina ljudi ne podržava ovaj štrajk, zato što svatko tko ima bilo kakve doticaje sa sudstvom ili ima nekakve nerješene predmete, znaju koja je to procedura i koliko to se skupa traje i misle da jednostavno i suci rade nedovoljno dobro. A suci će reći, joj, nas ima, ne znam koliko prosječan sudac riješi predmeta u godini dana, 8000 smo čuli danas. Da, ali velim, Hrvatska ima 1700 sudaca. Neki dan sam slušao stručnjake koji su rekli da bi Hrvatskoj bilo dostatno 700 sudaca, ne 1700. Dakle, u jednom uređenom sustavu gdje bi se znalo što, tko, kako i na koji način radi i što treba raditi i što treba isporučiti, bi, dakle, sustav ne ovisi o sucima. Uređenje sustava, parametri, gabariti toga sustava, to je ono za što je odgovorna vlada. A unutar toga pravosudnog sustava postoje onda, ja bih rekao, protokoli, postoje načini, postoje pravila kako to je u svakoj drugoj uređenoj zemlji. I plaća koja neće biti ovisna i koja će biti odvojena na neki način od svih drugih plaća nije u tom smislu nešto protiv čega bi trebalo biti. Ta indeksacija ili način da se veže plaća uz bilo koju čvrsti parametar, hoće to biti rast brutodruštvenog proizvoda, rast plaća u gospodarstvu ili nešto treće, je poželjno da to ne bude stvar voluntarizma i nekako, nečije volje bilo kojeg pojedinca. Dobro, kako mislite da će se razriješiti? Postoje poziv konačno i sam ministar kaže najkasnije u četvrtak sjećemo sa sucima. Ono što oni traže u ovom trenutku neće moći dobiti, ali što bi po vašem mišljenju bila ta nekakva ozbiljna ponuda ili nekakva garancija da će se ispoštovati njihovi zahtjevi, da oni opet do sljedećih nekakvog ciklusa od godinu dana ne čekaju da riješi ono što je hoćete muči, jer ćemo onda imati stalno, svako malo ćemo imati ove zastoje u radu predmeta. Čuli smo od odvjetnika Škarice koji kaže da će se godinu dana osjećati posljedice, a imali smo i štrajk državnih službenika koji su 7 tjedana, čini mi se, tada bili u štrajku. Pa ja mislim da je stvaranje jednog takvog zakona i korijenite promjene unutar samoga sustava, dakle, performansa cijelog sustava, ako se to obeća i ako to prihvate suci, onda bi to moglo biti dugoročno rješenje koje više ne bi moglo onda generirati, recimo, ovakve krize kao što imamo prošloj godini sa zapisničnim, sada sa sucima. Imali bismo jedan sustav u kojem bi se znala pravila igre. Te plaće i ta visina plaća, ako se dovede u relaciju sa velim prosječnim plaćama u državi ili nekim drugim čvrstim parametrom, da oni ne budu izvan sustava, je dobro uređen startni okvir iz kojega se može onda tražiti da se cjelokupni sustav postavi tako da bude efikasniji i da služi građanima i gospodarstvu. Kada govorimo o stanju u pravosuđu, ovoga tjedna, odnosno točno u srijedu, saborski zastupnici raspravljat će o prijedlogu odluke vladine da Ivan Turudić postane glavni državni odvjetnik. Čuli smo više komentara. Imate li vi veliki zazor od Turudića na čelu DORH-a? Ili ćete mu dati šansu da pokaže što eventualno nećemo mu dati šansu. Mi smo ocijenili da je, nažalost, sva četiri kandidata koji su pristupili zapravo tom natječaju za čelno mjesto u proceduri koju toliko hvali Plenković,
da je transparentna, da je bila sjajna i tako dalje. Otišli u Sabor, razgovor kod nas. Šta mislite, to je sve bila predstava za javnost? Pa to je predstava za javnost. To je predstava za javnost. Istina, ja sam očekivao malo više. Ja sam očekivao, možda precjenjujem gospodina Plenkovića, ja sam očekivao da će ipak odigrati drugačije. No, međutim, najiritantniju osobu, osobu koja je javno deklarirala svoju bliskost sa vladajućom strankom, podržati i predložiti kao svoga kandidata i izabrati ga uz činjenicu da ta većina koja ga izabire je dobila 240 tisuća glasova manje na izborima nego ova manjina u Saboru. Dakle, to nikad ne treba smetnuti s uma. Dakle, nisu oni većinska savjest niti svijest hrvatskog naroda i hrvatskih građana. Dakle, to je manjina. Oni će izglasati čovjeka za kojega je suspektno već od samoga početka, prije nego je stupio na dužnost, hoće li ih moći obavljati ili neće na dobar način, nema reference. Njegova poznanstva sa ljudima koji su osuđivani, koji su u krimi miljevu, njegovi kontakti sa političarima, to njegov javni... Neko je braneći te suspektne dijelove njegove karijere rekao da je država, da je Hrvatska mala država, da je teško tu sad izbjeći. Ma dajte. Ako sam na taj način kompromitiran, ne mogu u maloj državi Hrvatskoj, ima još posla za mene, mogu još nešto raditi, ne moram biti glavni državni odvjetnik. Dakle, šta je rješenje? Rješenje da se minimalno uspostavi, da se promijeni zakon i da se glavnog državnog odvjetnika bira dvotrećinskom većinom. To bi tražilo da se sustav upravljanja mogu što hoću, kad hoću i kako hoću, baš me briga što vi mislite, da se taj sustav, da zakonom natjeramo one vlastodržce da razgovaraju, da se dogovaraju, da konsenzualno, koliko je moguće, traže rješenja na onim pitanjima gdje se konsenzus treba postići. Dobit državnog odvjetnika na ovakav način znači daljnje sijanje nepovjerenja u tu važnu državnu instituciju koja po naravi stvari bi morala biti potpuno neovisna. Što je s ovom argumentacijom, odnosno tvrdnjama iz oporbe, da je Turudić tu isključivo doveden ne da se bori protiv korupcije, nego da sad u ovo razdoblje pred izbora i bude neka dodatna brana progonu HDZ-ovih članova. Je li to na dijelu po vam? Ima toliko razloga da budemo prema svemu što dolazi od vladajuće stranke skeptični, posebno kad je riječ progon, kriminal, nepodopštine koje kakve vrste što ispadaju stalno, gdje god se što god otvori stalno to ispada. Evo, vidimo i ovaj zakon koji smo sada u Saboru, Lex AP, kako ga zovu, kazneni zakon, koji ide na ograničavanje sloboda, zapravo ugrožava se javni interes građana da saznaju što se to događa i na koji način. Sve to upućuje na to da se ovakav tip sumnje može vrlo opravdano, da on ima svoje opravdanje, jer će se vrlo lako moguće desiti ako dođe do promjene vlasti da će se promijeniti glavni državni odvjetnik. Zašto to već sada najavljujete? Pa najavljujem zbog načina na koji se bira ovaj, da će se morati izvršiti ozbiljna reorganizacija i načina izbora glavnog državnog odvjetnika u budućnosti i da će te promjene se mora dogoditi. Inače, ako se to ne napravi, promjena vlasti neće samo po sebi značiti ništa, jer će značiti da se nastavlja po starome. Nama ne treba maknuti HDZ-ovog Turudića da bi sadašnja oporba, sutrašnja vlast stavila nekog svog Turudića. Dakle, ne radi se o tome, mi moramo kompletno, ja bih rekao, cijelu tu paradigmu načina upravljanja i davanja neovisnosti institucijama koje moraju biti neovisnosti, to je kondicija sine qua non, to je nužni uvjet ako hoćemo imati normalnu državu, što Hrvatska nažalost sada nije. Dobro, koja je poruka onda poslana iz vladajuće stranke i vladajuće većine s ovakvim prijedlogom? Poruka je, možemo što hoćemo, on je naš dečko, imat ćemo svog dečka u državnom odvjetništvu. Gospodine Vidoviću, hvala vam lijepo. Hvala vam.